Veliki pozdrav svima, opet velike vijesti za Bitcoin, opet velike vijesti. Pa dokle više, ali to nije cijena. By the way cijene danas malo živnula naravno skok jedan ogroman, mislim ogroman. ono lijep skok ovdje sa 20 i i nešto na 22.700 čisto malo da pomete ove što su što su šortali, pa eto za sve one koje zanima kako to mjenjašnice zarađuju novac, pa evo i danas su mjenjašnice uzale stotine miliona dolara čistoga profita, sve te mjenjašnice za koje vi mislite da će propasti, samo zato jer su svi oni koji su mislili da će ići dolje, bili u krivu, pa vi lagano se bavite leverageom. pa poginite. Uglavnom, Zašto velika vijest danas za Bitcoin, zašto imam tablu u ruci, zašto sam spremio marker, želim vam pokazati, bavimo se već danima s tim vijestima kako se stvari slažu oko Bitcoina lagano u pozadini dok ljudi su koncentrirani na masovne medije i na druge stvari i kako će doći taj trenutak kad će se svi okrenuti, shvatiti da Bitcoina više nema i da svi oni koji ga sad ignoriraju će ga kupovati po 100, 200 i 300 tisuća uskoro u jednoj bliskoj budućnosti, to je moje osobno mišljenje, nije financijski savjet, nije kripto savjet. Vi možete vjerovati koliko god, ja držim da sam možda i u krivu, pa će možda biti 600 i 700 tisuća, ko to može znati. ovako, e, zašto danas velika vijest, koja je to velika vijest, e, zašto idemo malo do, malo do Hong Konga, e, jako bitno je da odemo malo do Hong Konga, prvo ću vam pokazati da Hong Kong ima 7 miliona i 413 tisuća stanovnika, znači brutalna, brutalna brojka i zapisat ćemo, znači Hong Kong 7 miliona, zakružit ćemo. 7 miliona stanovnika. Veliki grad, je tako? Sljedeći podatak koji nam je, u biti stavit ćemo 7,4. Zašto bi ovih 400 tisuća izignorirali? Idemo dalje na sljedeći podatak koji je meni bitan kad pričamo o Hong Kongu je ova ovdje kompanija, sad ćemo doći na nju. Znači, Interactive Brokers, Znači, prevedeno s engleskog jezika, Interactive Brokers LLC je američka multinacionalna brokerska tvrtka upravlja najvećom platformom za elektroničko trgovanje u SAD-u prema broju trgovanja s prosječnim dnevnim prihodom ogromna, ogromna kompanija. S jedne strane imamo Interactive Brokers, s druge strane imamo Hong Kong. E sada ovako, ono što je meni jako zanimljivo, idemo pogledati koliko ova kompanija ima korisnika. Interactive Brokers u ovom trenutku 1,9 miliona korisnika. Znači oni imaju 1,9 miliona korisnika i koja je to vijest izašla danas i zašto ova velika kompanija i zašto je izašla i kakve veze oni imaju sa Hong Kongom. Pa upravo takve, jer od danas će na ovoj platformi 7,4 miliona ljudi koji žive u Hong Kongu i kogod od njih ima nalog ima otvoren račun i kupova je do sada dionice razno raznih kompanija gdje goda su ulagali milione svojih dolara od današnjeg dana u ponudi im je i kralj BTC od danas je Bitcoin u ponudi i tamo i naravno još je tu i ETH, velika stvar za Bitcoin i dovodimo se do te situacije da će biti sve veći broj onih koji će poželjeti imati Bitcoin, a Bitcoina je sve manje i manje i naravno logično jedno puta drugo minus treća zagrada, vamo zagrada tamo kako god jednažbu da postavite rezultat je uvijek isti, a to je cijena Bitcoina koja ide gore.